Živim u Novome Zagrebu, u kvartu Zapružje. Ovdje živim od rođenja i volim svoje naselje. No postoji nekoliko mjesta koje najviše volim. Već imam osjećaj kao da znam svaki kamenčić u njemu. Kao prvo, volim svoju školu. Mjesto gdje dječji smijeh odzvanja hodnicima. Tu djeca postaju zrelija i uče kako postati dio odrasloga svijeta. Nakon škole često odlazim u neki od parkova u Zapruđu. Park Vjekoslava Majera mi je također jedno od najdražih mjesta. To je velika zelena površina s igralištem, stazicama za pješačenje i nekoliko klupica u hladu. Tamo se mogu družiti s prijateljima i ne misliti na probleme, zadaće i ispite. S prijateljima također volim otići na bundek. Još se uvijek tamo često odlazim zabavljati, no kada želim malo mira, to nije prvo mjesto kojeg se sjetim. Kada želim mir u nekome drugom svijetu, odlazim u knjižnicu, koja se nalazi u centru kvarta. Po Vjekoslavu Majeru nazvana je i naša lokalna knjižnica. Ovdje dolazim po knjige za lektiru i po knjige koje čitam u slobodno vrijeme. Nije velika, ali ima mnogo knjiga koje će popuniti ovu godinu čitanja. Tamo čitam i odlazim u postolovine s raznim likovima iz knjiga. Kada sam u knjižnici, kao da više nisam na planetu Zemlji. Kao da odletim daleko, daleko i živim nov život. Kad već spominjemo centar Zapruđa, idemo malo i o tome. 2 pekare, 2 banke, 1 cvjećarnica, 1 manji dom zdravlja, 1 kazalište, 1 pošta, par kafića, 2 manja restorana i 3 dućana nalaze se u centru. Možda zvuči kao veće područje, ali nije. Vrlo je malo jer je sve spojeno. Točno pored centra nalaze se 3 manja igrališta. Ovdje se djeca, velika i mala, igraju svakoga dana. Nedavno su se ugradili i stolovi za stolni tenis. Nasuprot tome je naša osnovna škola. Ipak, jedno mjesto mi je najdraže. Moj dom. Moj je stan mjesto koje najviše volim, jer tu sam najslobodnija i najsretnija. U svoju obitelj i svoju ljubav. Ovdje u Zapružju je moje djetinjstvo i prijatelji. Nisam sigurna hoću li zauvijek ostati živjeti u tom kvartu, ali sigurno će mi zauvijek ostati u srcu.